Radostan je svaki onaj kog pogodak krasi, pije piće, viski s hledom na nekoj terasi, časti plaća, kupuje i nosi iz radnje, brendi pivo i đakonije, kao da je veče badnje. Počeo sam novu knjigu pjesama, pamtite me po pogodcima mojim Mile M.R. Močbom, koju će mi najvjerovatnije izdat Banja Luka. Najvjerovatnije kažem, jer ću najzad imati da financiram ovakav pothvat. Jer krenulo me s pogodcima u kladionici, dragi moji. Najzad me krenulo, braću moja napaćena. Vaš Mile, kao što pažljivi gledalac ove emisije može i da primijeti, nije bio neki fan klađenja, neki fan kockanja, bilo koje vrste. Ja ne kažem. Jesam uživao uz urednički kolegijum na Krajinskoj gori kad smo bili na pripremama u Barbutu. Ili sa Ljubom i Zoranom kad se išlo u Makao, kad je Zoran rekao Makao pa kao. Jesam uživao na stanici Željezničkoj Gorova Njemačkoj kad je bilo Đe kungica, nije ovde, nije ni ovde, ali sve je to bilo amaterski. Ljudski poriv ka klađenju gorio je u Mili nejakim žarom. No to je životinski poriv. A zašto ja kažem životinski? Zato što je moj brat, genijalni Branko Borota, došao na sjajnu, genijalnu ideju da zanemari ljudsko rasuđivanje i klađenje i sve potom stavi u ruke, to jest u krila i u kljun, jednoga papagaja. Nijesmo se slagali ja i on, umalo mi nije oko izbio lešina. Ali kapu dolje. Jer taj papagaj je zaista čudo. U posljednjim nedeljama unazad on pogodi rezultate nezamislive ljudskom umu. Pogledajmo. Kao da je mene pitao, kao da zajedno sviramo bongo. Izabere on, doktor Kongo. Dakle, Koko pogađa golove na meču, jedinstvo iz Manchestera, zapadna Šunjka. Koju ćemo? Ajde, tatin sin. Bravo. Bravo, tatin sin. Bravo. Bravo, tatin sin. 0-2. Dakle, mojih 150 dinara na doktor Kongo, koje je Branko za mene uplatio jer ja nisam išao u kladionicu radi kontakta, dobi iznos dobitka 295. 295 uplati moj Branko i opet na 0-2 na ovo Manchester i ostalo. Iznos dobitka 753. Ej, 753 dinara. Malo li je na današnju krizu? U redu, neću da kažem. Fulao je pernati Zvezda Milano, ali to ja nisam ni igrao, jer je Branko rekao, bože kako je genijalan, ne igramo naše klubove. I ono na kraju je dade glavom i to je malte ne ušlo. Ali ljudi, svem tome nije kraj. Ja idem i igram. Dalje, Vinko špica! Poštovani prijatelji sporta, dobrodošli u Fudbala Kutek, kako kažu moji u Češkoj Republici. Moj vaš današnji gost je genijalni Branko Borota i njegov neverovatni papagaj Koki, stručnjak za pogađanje rezultata, koji se trenutno, kako sam shvatio, Branko odmara. Tako je, Milane. Pozdrav svima, njegovo veličanstvo, što kažu kad mu tepaš alala. Svaki dan u isto vreme on sat i po svoje perje odmara, ja se šalim da bude dečija pesmica. To je dobro za njegov mozak, rekao mi je jednom jedan doktor, šaman jedan u Brazilu. Branko, izvinite što vas prekidam, ali kako je uopšte nad vaš genijalni um i vi jeste iz testenog kraja, kako je vama palo na pamet da papagaj Koki pogađa fudbalske rezultate? Pa, kako da kažem, Mile, tebi, tvojim gledaocima, kad sam bio u Boliviji sa Dukićem, mojim Ilijom, on je trenirao stalo, po 2 puta dnevno, 3, a men bilo dosadno, ja sam bio samo ekonom za dresove. I ja krenem tu dolje preko puta ulaza, u stadion je bila jedna mala bajtica gdje se pogađao fudbal, kao kladionica. I ja odri, ozdrndaj, nezdrndaj, danima ništa, pa kao tele, ja u klin, rezultat u ploču. I jedan dan kući vidim Koki moj jedao onim svojim kljunom hrska, jer on već tad živio sa nama. I skontam ja, ajde da probam. Genijalno. I on pogodi pobjednika na njihovom derbiju. Milionarios, nije bitno, ali pogodi. Pogodi. Sjajno. Branko, to je sjajna vez da čujem ja. Neka ga Bog poživi. Jesi digao pare u kladionici moje? Posle emisije u toku. Bravo, genijalno. A mi, dragi gledaoci, idemo na naš i u svijetu. Mitrogol dobio koronu. Slučajnost? Ne bih rekao. Nešto nam ga neće ove sezone. Još sad i ova korona, znači katastrofa. Šta ja znam? Ja moram da se ogradim ovdje, dragi gledaoci. Ja Mitra volim više nego da mi je brat rođeni. I ja nisam objektivac u ovom slučaju. Ja sam ga volio još u Partizanu, kada je bio onaj svojeglavi, lude glave, kreativac. Ali svaki vrhunski igrač, zapamtite dobro, ima zrnce te ludosti. Pa evo Ilija moj. Mislim, treba li govoriti šta je radio sa korner zastavicom protiv rođenih kad je postigao gol? Ali Mitar je takav profesionalac postao. Njegove borbe, rvanja, slobodno mogu da kažem sa odbranama Premier Lige i Championshipa, pa to je u meni još više stvorilo uverenje da je on verovatno najbolji fudbaler naš u zadnjih, pa duže niz godina, mogu slobodno da kažem. I sad, Covid-19. A ja odavde kažem, slobodan sam, poručujem, Mitre, želimo ti da si živ i zdrav i ti i cijela tvoja porodica. Ako ti bilo šta treba iz otadžbine, javljaj. A kad smo već kod Mitrovića, osvrnimo se na dešavanja u Premier Ligi. Fulam iznenadi Evertona na Goodisonu i ote 3 boda. I to prvi put nakon 60 godina. A zatim, protivu Barlija, opet u gostima, otkinu bod pogodkom Aine. Kažu ljudi, ovako se možda i može do opstanka. Sa druge strane, Manchester grad beži prvim pratiocima jedinstvu iz Manchestera i Leicester gradu čitavih 10 bodova i moglo bi se laički reći da je prvenstvo već rešeno. A kad smo već kod naših u svetu, spomenimo i sjajnu pobedu Redinga našega Paunovića u Bristolu. Bravo. Koja je došla posle onoga, ne znam da se sećate gledaoci naši, nesretnog poraza od Millwalla prošle subote. Uglavnom, Reding je i dalje na 5. mjestu na tabeli koje vodi u play-off za Premier Ligu. A mi je samim time bit slobodan, pa ću umjesto moga Milena javiti. Idemo na Lige petice. Bravo. Znači, pare si podigo. Šta? Kažem, pare si podigo moje. Crvena zvezda u Beogradu. Crvena zvezda u Beogradu. U jednom fudbalskom meču za pamćenje, prvom play-off meču Lige Evrope, odigra 2:2 sa velikim Milanom. Zaista divna, odlična utakmica. Jeste, odlično je bilo. Međutim, nije krenulo najbolje. Ne znam da li ste gledali. Jer veliki Milano već u 6. minutu dade prvi gol preko Krastiljeha, ali ga sudija Sidro Popolopulos poništi zbog ofsajda. Pa onda 11. minut. Opet gol i opet ga poništi sudija za Milano zbog igranja rukom. I to je ono, ja ću se obaciti tebi što Ilija uvijek govorio i tvrdio. Naša najveća braća su Grci. Bog je pogledao našeg predstavnika kroz monitor vara sobe. A zatim, od 11. minuta pa negde do 50. ide period igre koji bi ja nazvao period igre Mirka Ivanića. Fantastično je odigrao. Fantastično je bio, vjerovatno najsvetlija zvezda u timu beogradskih crveno-bijelih. Osim tog perioda igre Mirka Ivanić, tu se desio je taj nesretni 42. minut greška Pankova koja je rezultirala vođstvom Rossonera. No u nastavku Ivanić proigra Falcinelija, ovaj šutnu, rokom loptu zaustavi Romagnoli. Najstroža kazna, penal. Penal u mrežu pored ističalog Donnarumma sprovodi Kanga za 1:1. Ali ne lezi vraže, Jarče Bože, u 59. minutu novi penal. Ovaj put za goste, ali ovaj put se Sidro Popolopulos i kako lepo kaže profesor Dejo Nedić, lepo objasnio, sudija pita u var sobu, kolege, molim vas, ima li elemenata za prekršaj? Oni kažu, ima, penal sviraj i Grk šta će. Tako je, i nasta 1:2 za Milano, pogodkom iz penala Teo Hernandeza. U 77. minutu Rodić, možda i malo prestrogo, ali ne možemo reći ništa Grku, dobi drugi žuti, crveni karton i činilo se da Italijani idu kući pjevajući. Činilo se da su sve lađe potonule. Ali evo zašto mi volimo fudbal, jer fudbal je igra nepredviđena. Zato je svi volimo. Baš na kraju meča usledi ono što bi ja nazvao veliko finale. Jedan od mojih omiljenih fudbalera u našoj ligi, čovjek koji je nadskočio Van Dijka, pokaza ponovo kako je to igra. Kako je to igra fina, igra glavom u protivničkom 16-tercu i kako je to ubitačno oružje. Jel' tako, Mile? Tako je, Branja, tako su stradale mnoge odbrane u Premier ligi još nekada. Mene podsjeća Pavkov na one stare centrfore engleske i upravo Pavkov u posljednje minutu nadoknade postiže izjednačujući pogodak. Izjednačujući pogodak za Crvenu zvezdu iz Beograda. 2:2 u zadnjim sekundama meča. Horor, režija, thriller. Ovaj gol, ujedno i gol nade za predstavnika naše zemlje pred revanš na čuvenome San Siru. Još ako se vrati Kata i Sale u tim, ko zna, lopta je okrugla. Pametno me dosta. Branko, jesi ti digao pare one moje što sam ti ja dao da uplati, što si mi rekao da dam za Koka? Pare su kod tebe, jesu li? Branko... A što se tiče Lige šampiona, da se vratimo na emisiju, u prvim mečevima play-offa Barcelona je deklasirana kući od Paris Saint-Germaina, Leipzig od Liverpoola, Porto pobedi Juventus, a Dortmund Sevilju i to u gostima. Naredne nedelje je veliki Liga šampiona derbi Lazio Bayern. Pa da se podsjetimo malo igara Bavaraca. Red bi bio, zar ne? Idemo na rekonstrukciju gola. Što pre? Treće finale Millera. Ajde, kreni se. Može. Treće finale Millera. 2012. i 2013. Bayern Munich igrao je u finalu Lige šampiona. Prvi put protiv Chelsea gdje je izgubio na penale, a drugi put pobedili su svoje zemljake Borussiju iz Dortmunda. Šta krči koju pijezdu maternu? Kreni se sad ti. Te davne 2012. godine u 83. minutu Toni Kroos uputio je izuzetan centaršut upravo sa leve na desnu stativu, ali desnoj stativi loptu je glavom sproveo u mrežu, zahuktali Miller koji ju je tako udario da se ono odbilo od zemlje i odbacila gore u mrežu i prevario Čeha golmana londonskih plavaca. Radovala se i Angela Merkel. Danas radimo rekonstrukciju tog gola. Ajmo, Branko. 00:83. minut, Bayern Chelsea, Toni Kroos uzme loptu, centrira na drugu stativu, Miller! Ne, vrati loptu nazad. Pa kako lepo mi baci. Druže, ako si ti igrao fudbal i ja sam, daj da je lopte. Loptu se baca u prostor, ne da ja stojim. Evo da mene bole kičma, a evo, to je taj navodni penzioner švajcarski. Igra, mogo bi volu rep da iščupa, ali fudbala ne zna. Baci mi je, znači u prostor. Idemo. 83. minut, 0:0. Bayern Chelsea, Toni Kroos centrira za Millera. Miller! Baci je, u prostor. Još je kao igrao u odbranu. Pa ne brkam se, ja se ne brkam. Ljudima da se brukamo. Ja nemam čega da se stidim. Ja svoga nemam čega da se stidim. Niti sam nikoga lago da bi na osnovu laži postao penzioner. Niti sam majci zaboravio da uzmem pelet, dok su drugi zaboravljali jebeni insulin. Lepo se da me u šestici zajebavaju svi, lepo baci. Idemo! 0:0. Chelsea Bayern München, 83. minut. Toni Kroos centrira na drugu stativu, Miller! A baci mi je! U prostor mi je baci! A još jedno mi neću više ako što tako. Treće finale za Millera, vidjeli ste kako je prošlo. A sada se vratimo u 2012. 0:0. 83. minut. Angela Merkel sjedi u loži i gleda duel između Bayern Municha i londonskih plavaca. Centrira na drugu stativu. Toni Kroos Miller od zemlje, gol! Gol 1:0 za Njemce! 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 Jer Njemci pobjeđuju, jer ih 11 igra! Kako je rekao Lineker, Gari? Branko, ej, mogo bi ti kad se Koko probudi, da ga pitaš da on pogađa Lazio Bayerna. Nemo ga sad buditi da ne bude da smo ga zbog emisije, nek se on odmah nek mu se mozak opšti i onda da on pogodi. Kakav je genije, a i tiš njime. Kako se sjetio pitat papagaja? Koliko pogađa kolun, ljudi moji? Ljudi moji, je li to moguće? Šta je ovo, Branko? Pa redovno je to, Miki moj. Pa evo, šta da ti kažem, takva je to ptica, evo... Neverne tome da zanavek usta zapuše. Eto tako je to ptica. Neka vrate slobodne emisije premotavanjem unazad. Pa neka pogledaju. Naravno, samo ću reći, mi ne gađamo ekipe iz naše zemlje. Nije sportski. Tu uvijek se pogreši namerno jer srcem ideš. Bravo Branko. Bravo i svaka vam čast. Imam pred kraj emisije još da te pitam, jesi podigo pare moje? Znači moje pare su kod tebe? Kad bi ja mogao da dođem kod vas kući da ja samo ne moram ja ulaziti, ne moram se izuvati, samo s vrata, ako misliš zbog Covida, samo s vrata da mi daš pare, pa nije mi hitno, ali samo s vrata da mi daš pare. Branko, kad bi ja mogao doći kod vas, kod tebe i tvoje žene, da samo navratim, ne moraš ti, samo da navratim, da mi da... Branko, Branko, halo, Branko, kad bi ja po moje pare mogao, Branko, Branko, vrati se i... Branko! Branko! Kad bi ja mogao kod vas doći autobusom iz Beograda? Branko! Branko, ja dolazim!